Ovih dana na lokacijama u Istri na kojima su se 1991. odvijali važni događaji za očuvanje Pule od razaranja, započelo je snimanje ciklusa dokumentarnih emisija 1991. sjećanja. Ove godine, 16. prosinca, navršava se 30 godina od odlaska posljednjeg vojnika Jugoslavenske narodne armije iz Pule. Tim povodom, na inicijativu živućih članova kriznog štaba Pule, Branka Kjurka, Denisa Mikolića i tajnice kriznog štaba Ester Bujić, ekipa TV Nove započela je snimanje ciklusa dokumentarnih emisija 1991. sjećanja. Prilika je to i motiv da u nekoliko emisija se prisjetimo naših prijatelja, tadašnjih aktivnosti, nekih važnih događaja, da ispričamo do sad neispričane istinite priče i da posjetimo lokacije na kojima su se neki važni događaji tada desili. Želim naglasiti da ovo nije znanstveno-povijesni rad koji obuhvaća sve osobe i sve događaje. Time će se baviti povjesničari. Ovo je jednostavno sjećanje nas članova kriznog štaba. Koristit ćemo pritom bilješke Lučana, Igora i Ester, a u prvom će nam licu svoja sjećanja ispričati najaktivniji član kriznog štaba, Branko Kjurko, tada načelnik policijske uprave Istarske. Već su pristigle suglasnosti za snimanja u Admiralitetu u uredu tadašnjeg zapovjednika JNA Dušana Rakića, uredu načelnika policijske uprave Istarske, u tadašnjem uredu Branka Kjurka i u uredu gradonačelnika Pule, tadašnjem sjedištu kriznog štaba Igora Štokovića i Lučana Del Bianca. Evo malo sjećanja Branka Kjurka o karakteru i ispadima Dušana Rakića. Susret između Dušana Rakića, nas i misije mirotvoraca odvijao se na način da su, upravo se sjećam, oni su sjedili tamo ove zadnje tri mjesta i bilo je ovdje još malo ovaj zamjenik moj i takve stvari i ovi drugi učesnici. Kad je Rakić pročitao dnevni red, jedan od umproforaca je zatražio izmjenu, odnosno dopunu, a pored, u isto vrijeme, pored komandanta toga Dušana Rakića je sjedio i prevodioc za engleski jezik. Kad je prevodioc obavijestio Dušana Rakića šta traži ovaj umproforac, onda kaže, prevedi, kaže, slušaj ti gospodine, dok se na dvoru cara Dušana i Milice u Beogradu jelo zlatnim viljuškama i kašikama, kaže, ti si bio običan viking i ovako si jeo hranu. Snimatelji serijala su Zoran Burazerović i Edi Gojak, a režiju potpisuje Michael Mikolić. Gledatelji TV Nove serijal će moći pogledati kada? Očekujemo još suglasnost Ministarstva obrane za snimanja na Muzilu, jedno 15 dana snimanja, pa onda montaža. Emitiranje epizoda ćemo tempirati tako da zadnja epizoda bude emitirana 15. prosinca, dan uoči odlaska Jugoslavenske narodne armije iz Pule. Želim iskoristiti ovu priliku da se zahvalim gradonačelniku Zoričiću, koji je na sljedeću sjednicu gradskog vijeća 16. ovog mjeseca uvrstio izmjenu odluke o imenovanju ulica. Vjerujemo da će gradski vijećnici usvojiti izmjenu koja će omogućiti da 16. prosinca imenujemo rivu Lučana Del Bianca i na taj način primjereno obilježimo 30. godišnjicu odlaska JNA iz Pule.